dan svima, drago mi je prvenstveno što ste se okupili na ovako lijepo mjesto sa prekrasnim našim gradom iza vaših leđa, ovako ja ga gledam pa mi, pa mi je puno ljepše. U svakom slučaju, danas smo tu da prezentiramo jedan novi projekt koji može donijeti puno Šibeniku. Takva jedna staza ne samo da financijski nije zahtjevna, već donosi sigurnost svima onima koji se i dan danas sude ili odluče vidjeti Zatona. Ono što mi se čini da se u cijeloj priči oko turizma i oko uopće turizma u gradu Šibeniku malo vodi računa, odnosno propušta se razgovarati sa ljudima koji se bave biciklizmom. Imamo i kod nas ne samo klubova, već i puno rekreativaca koji, ajmo reći, više to nisu, nego su na nekoj višoj razini vožnje bicikla, koji bi puno mogli kazati kako se ova vrsta turizma radi u svijetu, kako se radi u Europi, kako se radi u nekim drugim gradovima kod nas. Njih bi trebalo konzultirati, s njima razgovarati i to je zapravo ono što čitavo vrijeme pričam. Vjerujem da ste svi vi dobili iz računa za komunalnu naknadu i onaj pamflet HDZ-a koji je lukavo i osmišljeno nazvan mandatno izvješće. Prvo jedna riječ o tom mandatnom izvješću. Ako niste u stanju u 4 godine komunicirati sa vlastitim građanima ni o čemu, ni o svojim planovima, ni o svojim idejama, onda im stvarno ne treba nekako mandatno izvješće. Kad se već troše novci Šibenčanki i Šibenčana na HDZ-ove promidžbene, kako sam nazvao, pamflete, na HDZ-ove promidžbene knjižice, da onda barem na njima piše Plenković ili bar Burić ili barem HDZ. To bi bilo puno poštenije. I zato vas molim da sve te pare koje ste potrošili na tiskanje, molim gradsku upravu, da sve pare koje je potrošila na tiskanje takvog pamfleta, da nekako pokuša nadoknaditi gradski proračun. Jer su se ti novci mogli utrošiti puno pametnije. Eto, hvala vam.